Božićna pahuljica koja se bojala pasti. Visoko, visoko iznad svijeta, u najtišem dijelu oblaka, živjela je jedna mala pahuljica. Zvala se Lila. Bila je okrugla, sjajna i imala je najljepše kristaliće koje su druge pahuljice mogle samo poželjeti. No Lila se razlikovala od ostalih pahuljica po jednoj stvari. Ona se bojala pasti. Dok su njezine prijateljice pahuljice svako jutro uzbuđeno šuškale i spremale se za let prema zemlji, Lila je ostajala u svom mekanom kutku oblaka, gledajući dolje s nemirom u srcu. Što ako se razbijem kad padnem? Što ako nestanem? Pitala bi se, dok su druge pahuljice već veselo klizile prema svijetu. Ne boj se, Lila, govorila bi joj starija pahuljica Nora. Nijedna pahuljica ne nestaje, samo promijeni oblik. Možda postaneš dio snježne kape na boru ili zrnce koje zasja na dječjem rukavu. Ali Lila bi samo odmahnula. Ali ja još nisam spremna. Dani su prolazili. Božić se približavao, a oblaci su se nad zemljom zgusnuli od tisuća pahuljica koje su čekale svoj trenutak da zaplešu prema dolje. Jedne večeri vjetar je doletio do oblaka i zapuhao glasno. Vrijeme je, djeca čekaju snijeg za Božić. Pahuljice su se razveselile i počele polako kliziti kroz nebo, plešući svoj ledeni ples. Sve osim Lile. Stajala je uz rub oblaka, drhtala i gledala dolje. Svjetla u daljini su blistala, crveni krovovi i borovi su sjali, a iz kuća su dopirali mirisi kolača. Sve je bilo tako daleko. Vjetar je stao pred nju i nježno joj rekao: Znaš, Lila, Božić je vrijeme darivanja. Svaka pahuljica ima svoj zadatak. Tvoja svjetlost možda nekome znači više nego što misliš. Ali što ako pogriješim? Što ako padnem na krivo mjesto? Na pravom mjestu uvijek se nađeš kad pustiš da te srce vodi, odgovorio je vjetar i odletio. Lila je ostala sama, gledajući kako sve njezine prijateljice plešu prema zemlji. U prsima je osjećala i toplinu i strah u isto vrijeme. Na zemlji, u jednom malom selu, djevojčica po imenu Anja sjedila je na prozoru i gledala u sivo nebo. Zar neće biti snijega ove godine, bako? Pitala je tiho. Baka ju je pomilovala po kosi i nasmiješila joj se. Doći će, dušo, pahuljice uvijek nađu svoj put. Ali nebo je bilo prazno, samo vjetar bez jedne bijele pahuljice. Anja je uzdahnula i spojila ruke u tihi šapat. Molim te, neka padne barem jedna pahuljica za Božić. Visoko gore Lila je čula taj šapat. Ne zna kako, ali osjetila je kao da joj je netko dotaknuo srce. I tada po prvi put zatvorila je oči i šapnula sama sebi: Možda je vrijeme. Vjetar je upravo to čekao. Nježno ju je podigao, zavrtio i Lila je po prvi put u životu poletjela. Najprije polako, zatim brže. Nebo joj je šaptalo, a svaka pahuljica koju je srela pozdravljala ju je veselim titrajem. Dobrodošla, Lila. Letjela je iznad šuma, preko rijeka, sve dok nije ugledala mali prozor i djevojčicu koja je još uvijek bila budna. Lila je lagano pala ravno na Anjin dlan.
Anja je podigla ruku i nasmiješila se. Pahuljica, uzbuđeno je rekla. U tom trenutku, kao da je nebo eksplodiralo u svjetlu. Tisuće pahuljica počele su padati, prekrivajući cijelo selo. Borovi su zablistali, svjetla su zasjala, a zrak se ispunio radošću. Anja je pogledala nebo i šapnula. Hvala. Lila se topila na njezinom toplom dlanu, ali nije osjećala strah. Osjećala je mir. Znala je da nije nestala. Postala je dio nečeg većeg, dio Božića, dio radosti. A kad je njezin posljednji kristalić zasjao, vjetar joj je prošaptao. Vidiš, mala pahuljice, nisi nestala, samo si pronašla svoje mjesto. I tako svake godine, kad padne prva pahulja, baka kaže Anji: pogledaj dobro, možda je to opet Lila, pahuljica koja se bojala pasti, ali je pronašla hrabrost i čaroliju Božića. A Anja bi se nasmiješila, pružila ruku prema nebu i šapnula: sretan ti Božić, Lila.